Pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Ni 20 godina od agresije na Republiku Hrvatsku još uvijek se ne zna istina o mnogim sudbinama zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja i civila. Na popisu Uprave za zatočene i nestale Ministarstva obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti nalazi se još 1804 osobe. Timovi uprave intenzivno rade na terenu, a novi pronalasci žrtava mogu se očekivati idućega mjeseca kada počinje istraživanje na poljoprivrednom dobru Ovčara. Naime, postoje saznanja da se tamo nalazi masovna grobnica s 30 osoba vjerojatno odvedenih iz Vukovarske bolnice. Možemo očekivati, dakle, prema nekakvim procjenama, iako ja nerado govorim o procjenama, ali moguće da se radi o nekih 30 posmrtnih ostataka. Problem je u tome što je činjenica da je postojalo jedno grobište u blizini samih hangara na Ovčari, koje je 1992. godine prebačeno na područje, dakle, koje se nalazi u blizini, dakle, one poznate i pronađene masovne grobnice na Ovčari, gdje smo pronašli 200 žrtava. Najnovija vijest da Ovčara krije još jednu masovnu grobnicu Vukovarcima je dodala sol na ionako bolne rane. Mnogi se prisjećaju jeseni 91. Osobito je teško onima koji još nisu pronašli svoje najmilije. A slike stradanja i one odvođenja ranjenika autobusima iz Vukovarske bolnice ne bljede. Potvrđuje to i priča Envera Arnautovića. Ni sam ne zna kako je izbjegao sudbinu ostalih odvedenih. U obranu grada se uključio se samo 16 godina. Poznati crni scenarij 19. studenoga 1991. kada je počela Šljivančaninova zločinačka akcija, prepričava po vlastitim sjećanjima. I onda su prvo teške ranjenike, znači nepokretne, su stavljali u kampanjole, ne znam, to su iznosili van, mi smo morali svi biti unutra dok su iznosili van. Evo onda kad su njih iznijeli, onda je bilo, idu žene, djeca i ranjenici koji su bili pokretni. Tako da i odluka Šljivančana bila da sve žena, djeca i civili idu desno, a svi ostali, bez obzira da bio lakše ranjen, svi pokretni lijevo. I oni su svi bili tu postrojeni za zid. Više o ovom u našem dnevniku u 20 sati i 30 minuta. A nastavljamo s vedrim temama. Županja 29. kolovoza slavi Dan grada. Održat će se niz zanimljivih priredbi. Bogat program obilježavanja već je započeo. I to 17. međunarodnim šahovskim turnirom. Tu je još niz sportskih, ali i kulturnih i zabavnih sadržaja. A između ostaloga, uoči samog blagdana županskog zaštitnika Svetoga Ivana Krstitelja, u nedjelju 28. na središnjem gradskom trgu održat će se koncert Crvene jabuke, nakon kojega će županci moći uživati u vatrometu. Nastavljamo sa sportom. Nogometaši Cibalije nakon tri uzastopna poraza od Dinama, Intera i Slavena Belupa u sutrašnjoj utakmici 5. prvenstvenog kola gostuju u Karlovcu. Biće to ogled dva uzdrmana suparnika jer su i Karlovčani pretrpjeli tri poraza u nizu. Klubsko čelništvo vinkovačkog prvoligaša već je najavilo da će u slučaju četvrtog poraza zaredom doći do određenih kadrovskih promjena kako u igračkom, tako i u stručnom kadru. Poslije kiše, odnosno sunca, dolazi kiša i obrnuto. Ja vjerujem da dolaze bolji dani. Upravo ću napraviti ono što smatra da je dobro. Naravno da ja kao trener očekujem jedan pozitivan rezultat. Ako ne bude, Bože moj, mijenjaju se veliki treneri. I na koncu o vremenu, vedro je i vrlo vruće, temperatura 36 Celzijevih stupnjeva. Sutra sunčano uz malu do umjerenu na oblaku, mala mogućnost za rijetke lokalne pljuskove i grmljavinu u noći i ujutro. Jutarnja temperatura uglavnom između 17 i 22, a najviša dnevna između 27 i 32 stupnja. Bilo je to sve u vijestima. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama. Ugodan nastavak dana uz naš program. Doviđenja.